Pozdrav svima. Želio bih prokomentirati jednu situaciju oko hrvatske nogometne reprezentacije. Čitam danas ono salva uvreda na račun Borne Sose koji je eto donio jednu pogrešnu odluku u životu da igra za Elf. To jest nije to bila nikakva pogrešna odluka, međutim eto izigran je s jedne strane i dečko je sada ono ni na nebu, ni na zemlji oko toga. Evo sad, za sve one koji ono, svaljuju sve te uvrede na dečkov račun, molio bi da se malo preispitaju, pa recimo zašto nisu svaljivali iste takve uvrede kad je ovaj tu čovjek zabijao golove i vidimo da je treći strijelac hrvatske reprezentacije ikad. Zašto se recimo nisu pobunili kad je Ivan Rakitić potpisao za hrvatski dres, kada je Mladen Petrić na kraju krajeva I svi oni, masa ljudi, Joe Šimunić, ne znam, sad ne mogu uopće da im se sjetim sviju, jer ih ima stvarno ono hrpa koji nisu rođeni u Hrvatskoj, a igrali su za hrvatsku reprezentaciju. Imate sad u hrvatskoj reprezentaciji masu ljudi sigurno koji nisu rođeni Hrvati, u Hrvatskoj to jest. Međutim, imali su sigurno izbor da igraju za neke druge države, ali su odabrali baš Hrvatsku. Eto, tako je. Vjerojatno i Borna Sosa u tom momentu dobio tu ponudu koja nije uopće bila loša i za sve one koji su u stanju vrijeđati takvu jednu odluku, nek se malo preispitaju onda koliko naših igrača ne bi nikad zaigralo za hrvatsku reprezentaciju da su bili vođeni takvom jednom logikom kao što se sad servira po medijima. Samo to. Znači, samo probajte sebi, ono, da uopće neću računati ove koji su u stvari Bosanci, igraju za hrvatsku reprezentaciju. Evo, samo toliko.